Dobar dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u emisiju o kućnim ljubimcima Moj ljubimac i ja. Kada pričamo o egzotičnim vrstama životinja kao kućnim ljubimcima, često nam na pamet padaju zmije, tarantule, gušter i pauci. No, jeste li znali da jedna osjećanka u svom domu kao egzotičnog kućnog ljubimca ima majmuna. Imati majmuna kao kućnog ljubimca sigurno nije nešto što možete čuti svakodnevno i više je popularno u zapadnom svijetu. No ono što je ipak potrebno znati o njima je da majmune nije sličan drugim kućnim ljubimcima i da kao takave briga je za njega veća i kompliciranija. Pa evo kako se hrani, kako živi, s čime se igra i kako zapravo funkcionira sa osjećankom doznajte u nastavku emisije. Neobičan je to kućni ljubimac. Kakav je zapravo suživot s njim? Što on sve traži i kakav je on zapravo? E, zanimljiv je i zahtjevan je i zanimljiv je suživot s njim jer e, to nije obična životinja, to nije ono kao pas, kao mačka, već jako zahtjevna životinja koja, znači, e, kao dijete je imat potrebe, zahtjeve, znači traži pažnju, Uh, jako je znatiželjan. Moram ga držati na pod nadzorom da ne bi ovo, da ne bi ono. Voli uh, se igrat, uh, želi da mu pokoneš uh, pažnju, da budeš sa njim. Uh, traži, onako, jako je tvrdoglav, traži, on ima jako velike zahtjeve. Ono jutro kad se probudi, je gladan naravno očekuje da mu se da jest ništa ja mu napravim prvo e, doručak obično to bude e, znači kašice rižolino krizlino e, i tako jede za bebe kašice popodne je raznovrsno e, voće povrće Uh, to su, ne smiju biti sad ni prevelike količine, ja jako pazim na njegovu ishranu. Dodatak, uz tu njegovu ishranu mora, uh, znači svaki dan, D3 kapi. Uh, uh, smolu isto tako koju, kojom se oni inače hrane na prirodnom staništu, ja tu smolu nabavljam iz Slovenije uh, i ili mu po granama, pošto on imamo grane u kavezu, ili mu po granama to rastopim pa mu posipam da on može svakodnevno kad on želi to lizati ili mu uh, izmenjem pa dodajem mu kašicu tu. I uglavnom uh, crvi, mm -hmm. uh, fobasi, brašnari, skakavci i crci, uh, uglavnom to bi isto, to mu je potrebno zbog bjelančevina. I ništa preko dana, uglavnom traži pažnju, želi se igrat, njemu sam u stanu, ajmo reći... Napravila mjesta. Da, napravila mjesta i te, ne znam, igračke, ljuljačke, šta znam, da bi, pošto on želi i ima, kada kažem, potrebu, ne može on biti ko mačka na jednom mjestu ili ne znam, leći pa spati. On je u biti preko cijelog dana živahan. Ne. Tako da e, s njim nikad nije dosadno, e, zna se naljuti, ako mu nešto ne daš, on se naljuti. Ako mu nešto želiš uzeti, isto tako se naljuti, hoće ono gricnut. Za tu vrstu majmuna, za druge ne znam, e, ima tri stvari koje su smrtonosne. Jel? Znači, hladnoća je za njega smrtonosna. Herpes, ako neko ima i dođe u, u, do, znači, u doticaj s njim. I luk. Znači, to su tri stvari koje trebam paziti da izbjegava. Što se tiče isto tako prihrane, znači, ne smije ništa slatko i ne smije ništa slano. Eto. O, slatko. morate micati? Jel on traži neku hranu za sebe kad, primjerice, vi jedete ili nešto tako? On bi svašta, da. On bi stvarno svašta i pio bi, e, naravno da moram, ne možeš to, to je tvrdoglavno ono, pokušavamo reći ne, e, baš ono, ko kad bi rekao malom djetetu, kad ti ne možeš dokada te, ne možeš to dirat, ne, on bi baš sve odjela od pića, on bi i kolu, i cedevitu i... E, ajde kavu neće, Na, e, m, čokoladu bi, što znači ne smije, jel? I onda ja naravno moram pazit, moram ja to sklanjat i e, donesem u što što je njeno raznovrsno, ne znam, voli smokve smokve voli, e, jabuke, kruške, neće od povrća jesti rajčicu. On je zahtjevna životinja iz razloga toga što a, m, po, na poseban način on, ne zahti, on nije ne zahtjeva puno kao a, financijski što se tiče hrane, jer to su male količine hrane. A, u samom startu on je životinja koja dođe 1000 eura u uzgajevačnici u Sloveniji. A, uz njega moraš imati kavez, znači e, kućicu. I on mu se mora prilagoditi, pošto on želi svoj mir imat on kad želi svoj mir, on u svoju kućicu ode, zavuče se, ima i plišanca, neka si navuče plišanca na, da ga niko ne dira i ono, ostavite me mi na miru. Uh, tako da, e, jednostavno, ja sam sve kroz što sam se educirala i informirala, ja sam si... I s, i s obzirom da je njihov životni vijek od 15 do 20 godina u zatočeništvu, ja sam sebi odlučila ja sam sebi odlučila kupit majmuna. Ja sam nisam požalila, ja znam da je to meni od 15 do 20 godina znači ja sam se ne pomirila sa tim, ja sam spremna na to, a ne da ne znam, pošto mnogima majmun je e, zanimljiv, ono, svi bi majmuna, ali e, prije svega svako bi trebao razmisliti da li ima uvjete, e, da li će možda biti spreman 15-20 godina toliku brigu o njemu, ti njega ne možeš ostaviti samog, mačku možeš dan i dva i tri, ali njega ne. E, tako da ja sam sebi to tako mm, odlučila i nije mi žao, on je meni, eto, mm, kao, jel, kao dijete, je ljubimac i mačke su mi ljubimci, ali e, totalno i privrženi su dosta ljudima, on je, eto, pitom, prema svakom se drugačije odnosi nekog grli, nekog ljubi, nekog grize, e, ne znam da li on, da li je to kao mi ljudi, da ako ti se neko svidi, pa, budeš dobar s njima ako ti se ne svidi, ne svidi. Ili on osjeti tu neku posebnu energiju kod nekog uh, prema kojem, kažem, različito se odnosi. Jel? Pa njega u biti jako rijetko vižem ljutog. Uh, ali kada je ljut, obično je ljut ako mu nešto ne dam. Ako mu nešto želim uzet. Onda samo spušti, spusti uši i onak, uh, ono, spušta te kažem, ima... Specifične zvukove. Tako je, specifične zvukove, po kojima ja, ja već razlikujem šta koji zvuk, m, na, pošto imam četiri, pet vrsta, već razlikujem šta koji zvuk znači. E, kada je sretan isto ima posebno specifični drugi zvuk, ono ko ta, jel, skak, skakuće i e, tako. E, kada žele svoju miru, jednostavno ode u svoju kućicu, ono, legna, zatvori se i ne. Znači, kako njemu... Uh, kako nje, kad želi se mazit, dođe jednostavno do tebe i sa rukama, ajde mazi me, ako nećeš onda te ugrize. Ili ako ga maziš, evo, dođu kod mene prijatelji, kod koji prijateljica hoće se i mazit. Imam još ja jednu prijateljicu isto koja, koja je trudna i koju baš neki dan nisam uspjela uslikat. Došao je do nje, zagrlio je stomak. Onako, kao da zna da nosi bebu, jel? Znači, i on dođe kod nje i, ono, traži. Mm, ono, ne pokaže, ja već znam njegovu kak se on ponaša, jel? Kad traži da se mazi. I sad ja govorim, Ana pa, želi se maziti. Onda ona njega mazi, u razgovoru sa mnom za, ono, stane. I onda on nju cima, grize da je mazi. Ima, onak. Skroz znam šta on želi, kad je ljut, što ne želi, ko, evo odmah vidim kog voli, mislim kom će prići kad mi neko dođe u, u, stan, već vidim, prvo ocijenim kad neko mi dođe i sad vidim odmah njegovo ponašanje i kaže mi, a će on super prema tebi ili nisi mu i tako. Ovaj majmon došao već na teritoriji gdje su mačke. A ni, nije on o, nije uopće bio u obitelji ono i da je ono sa životinjama. Kako, sad je to meni bilo kako ću ja sad, s obzirom, kažem, što mi se dogodilo sa a, prijašnjim majmunom, da nakon toga pušem ono i na hladnu, jel, sad da mi maška ne bi nešto napravila. A, trajalo je to dobrih dva mjeseca, Teško je to prilagoditi. Znači, dok su mi mačke bile puštene, njega sam zatvarala u kavez. Nisam znala, zatvorim u drugu prostoriju, da njega pustim prvo da se upozna sa teritorijom. Pa sam postepeno jednu mačku, drugu mačku, pa dvije mačke, pa treću mačku, da se upoznaju, ali sve pod nadzorom, Jer vidjela sam u biti da su mačke, ne da su one bile neprijateljski, već ono, on je došao sam na njihov teritorij i e, bojala sam se da se ne bi nešto, znači trajalo mi je hajeno dva, dva i po neto, tri mjeseca uglavnom dok sve nije došlo na svoje mjesto I sad Kako su, funkcionira? E sad su oni si dobri on se igra s njima Uh, ako mu nešto ne paše ili kad njemu ne paše, on njih i grize i, i, i ljubomoran je jako na njih. Ako mazi mace, on dođe i ugrize mačku. Uh -huh. uh, I problem je to što sad mačke kad bi se oni igrao s njima, igra se oni s njima, više ne znaju jel bi on njih ugrizo ili bi se igrao sa njima. Tako da, eto, sad su uglavnom svi skupa, jedino, eto, kad me nema, majmunčića zatvorim, čisto uh, radi sigurnosti zbog toga što je jako znatiželjan, uh, Drugo, eto, da imam fobiju tu da se ne bi slučajno udružili i tri mačke i da mu ne bi nešto napravili, pošto je on mali. Ali uglavnom, eto, sve u svemu, nakon tri mjeseca muke, ja sam, eto, njih uspjela da se sprijatelje. Osim nam možemo reći da ste e, vi i prijatelji sa štič, zapravo životinja pasa i mačaka e, dijelite na najpopularnijoj društvenoj mreži Facebooku sve što e, ide uz to pripremate aukcije. Kako to sve zapravo funkcionira, kako je sve to započelo? E, pa ovako započelo je e, tako da smo ja i moja prijateljica Daniela Prelčac iz Beliča Ona je će u Beliču, ja sam tu u Osijeku, e, krenule e, od ajmo reći, jednog psa kojeg smo spasile sa ulice, pa drugi pas, pa treći pas i došli smo do tri desetak, eto trenutno sada tri životinja koje smo spasile sa ulice ili oduzele nekim ljudima sa lanca koji nisu bili ni cijepljeni ni čipirani. E, prvo smo kako smo krenule sa time, krenule sa objavama na Facebooku, jel? E, da skupljamo za kastraciju, za cjepivo, za ovo, za ono. E, kako nam se povećao broj e, napuštenih životinja koje smo uzele sebi na skrb. E, krenule smo sa aukcijama. E, imamo od tih 30 životinja neki 6-7 Šest, sedam trenutno sada na plaćanim smještajima, ostali su na privremenim, na različitim lokacijama, jel? neke su u Osijeku, neke u Normancima, neke u Belišću, u Petrijevcu, u ovisi a, gdje smo mogli naći smještaj. A, kako smo mi krenule sa time, kako se povećao broj, vidjeli smo da ne možemo od objava, onda smo odlučili napraviti svoje aukcije. A, gdje smo napravile svoju grupu kao aukcije za napuštene životinje u Osijek i okolica gdje sakupljamo stvari, odnosno gdje nam ljudi doniraju stvari da bi na taj način sakupile novac. Evo. Da bi na taj način sakupili jel, novac od koji bi plaćali smještaj hranu, liječenja, životinja i sve do njihovog udomljenja. Uglavnom, Uglavnom, što ono će. Uh, mi smo, baziramo se, znači, uh, na, i na mačke i na pse. Većinu imamo pse. Imamo dvije mačke, ovo su ostalo psi. Radimo, kako to ide, evo? Kako to ide? Pa uglavnom, eto, dobijemo dojavu ili sklonimo, mi smo osobe koje ne možemo krenuti glavu, jel? Uh, sklonimo životinju, nađemo je smještaj da li plaćeni da, da li privremeni preko facebooka ono objave preko grupa itd. i tako dalje i onda kako skupimo to krećemo znači od prvog pregleda životinje da li je čipirana da li je vlasnička ili nije od cijepljenja kastracije koje je vrlo važna sad pogotovo u ovo vrijeme do sve do udomljenja i tražimo, naravno, u jako puno stranica svoje grupa. Kad riješimo životinju za udomljenje, tražimo, oglašavamo na svim Facebook stranicama, tražimo udomitelje. Evo, lijepo je vidjeti da se brinu, brinete o životinjama, a ujedno je lijepo vidjeti da brinete i o svojim i da uz ostale ja. životinje imate i svoje doma. Hvala vam puno na gostovanju i puno sreće u budućnosti. E, hvala i vama. Eto, jedino što bih poručila znači, svima, u domi ne kupuj i svim vlastitom poručila da kastriraju životinje, eto, kako bi se smanjio broj napuštenih i izbačenih životinja. A u ovom jesenskom raspoloženju nije kasno upoznati vas sa psima iz Azila Nemetin, što slijedi u nastavku. Koga ćemo danas predstaviti? Prvi je na redu, koliko znam, Žani. Tako je. Žani je dečko od 11 11 mjeseci. Um, Tako već velik. Da, da. Ali neće biti veći. To je to što je raso, raso je. Malo sam krakat, ali sam jako ljep. Uh, došao nam je iz Sarvaša. Bio je divlji. Um, nije mu nitko mogao prići, nitko mu ga nije mogao dirat. I onda smo uh, putem intervencije zapravo došli do njega. Došao je u azil, sada zna sjest, zna dat šapu jednu, drugu, zna leć. Zna sve što bi trebao znati. Kakav je karakterno, je li vesel, razigran, vidim evo sad, on je jedva čekao da izađe iz a, je, kaveza. Je. Mislim, svima njima je to super, jel čim ih pustimo odmah su drugačiji, a on je jako zaigran, kao što ste vidjeli, da, Vese od... Dobro, tipično, evo za, to možemo reći da je još mladunac, jel? Pa je, je, to je mlad dečkić i slaže se lijepo sa drugim životinjama, puštamo ga s drugim psima i uvijek je bio super, au, će malo me sad gricnu novi igre. Evo, sreće. <laughs> Dobro, evo, e, pretpostavljam da e, on treba dom sa, možemo reći, većim dvorištem gdje bi se mogao slobodno istrčavati, jer ipak je on tako velik krakat, treba mu ono mjesto. <laughs> tako je, tako je. Ili ako će biti u stanu, onda treba naravno malo veći stan i, mislim, živio u dvorištu, u kući i stanu, mora imati svakodnevne šetnje, jel? Tko nam je drugi e, sudionik? <laughs> e, druga nam je Šuška. Šuška je došla kao beba, ona i sestre su nađene na pampasu kad su bile sa, ovaj, bebice Dobro. i ona je ostala, ostali su udomljeni. Dobro, e, koliko je sad trenutno stara? Sada ima negdje između dvije i tri godine. I ono, evo, najvažnije možda za potencijalne udomitelje, e, njezin karakter? E, šuška je super, kao što vidite, vesela, razigrana, ovaj... Obzirom na to da nije ovaj, niti ona zapravo star pas, to je još uvijek mlad pas, voli se igrat, voli loptice, voli ovaj, šetnje i tako. Kakav je možda u suživotu sa e, drugim životinjama? Super. E, šuška je živjela prije u dvorištu sa 17 drugih pasa, a trenutačno živi u nešto manjem, ali zbog toga što je to tako razmještajem došlo, ali se super slaže, da. I e, treći, ali ne i manje važan, tko nam je stigao? Dogica. Dogica je mamica. Ima, e, stigla je u azil sa sinom i sa čerkom. Ona je nađena negdje na jugu dva. Isto tako su bili u čoporu, ljudi su ih se malo bojali, međutim kad su došli u azil skužili smo da se nemaju zapravo čega bojati zato što su izuzetno dragi, svo troje, njih sin je malo uplašeniji, ali ona je odmah na prvu bila izuzetno draga, izuzetno privržena, voli se mazit, voli ću šetnjice, voli odmarat najviše i tako. Koliko je stara? Ona je negdje e, dvije godine. Vidim, dosta je mirna. Je. je, ona je baš onako za ljude koji zapravo žele nešto mirnijeg psa, koji će biti uz njih, prešetat se malo s njima i to je to. Hvala vam što ste i ove nedjelje bili s nama uz male ekrane i vidimo se ponovno za dva tjedna s novim temama i zanimljivostima iz životinskog svijeta. Ostanite uz Osječku TV i lijep pozdrav!